ti što zapravo znači kad se upišeš u Forever i kupiš svoj startni paket. Jer ovo nije samo kupnja proizvoda, ovo je tvoj ulaz zapravo u jedan globalan biznis i za 360 eura dobivaš globalnu licencu za rad u više od 170 zemalja svijeta. Znači, tvoj posao nije ograničen na Hrvatsku, Srbiju ili na zemlje u regiji. Možeš raditi sa ljudima bilo gdje u svijetu. Dobivaš 30% popusta na sve proizvode plus mogućnost zarade od svake preporuke. Ali najvažnije, u tom paketu se nalaze najtraženiji Forever proizvodi koje koristiš osobno i koji su zapravo, ja bih rekao, temelj našeg poslovanja. Zašto je to važno? Zato što se u prvih 120 dana svaki naš coaching i edukacija bazira upravo sa tim proizvodima. Naučit ćeš kako ih koristiti, kako ih preporučiti, kako ih predstaviti online. I to nisu samo proizvodi za osobnu upotrebu, to su tvoja sredstva za rad. Koristiš ih, dijeliš iskustvo, stvaraš sadržaj i gradiš povjerenje. Uz to sve dobivaš korak po korak edukaciju, podršku, video upute i gotove alate. Da sam ti osobni mentor, vodim te korak po korak i ovo je tvoj prvi korak prema ozbiljnom online poslovanju i zato je start paket puno više od same kutije. Svoje iskustvo, to je alat i, ja bih rekao, u konačnici tvoja prilika.